Danas zaista kada trebamo usvojiti državni proračun za 2025. godinu sa projekcijama za 2026. i 2027. imam priliku i potrebu obratiti se sa nekoliko riječi i istaknuti da je prije svega iz ovog državnog proračuna za 2025. godinu i njegovih projekcija prije svega jasna provedba svih prioriteta Vlade Republike Hrvatske i to na prvom mjestu onih kojima se osigurava kvalitetniji život građana, porast plaća, mirovina, socijalnih davanja, ali osigurava snažan gospodarski rast koji omogućava ulaganja prvenstveno u budućnost Hrvatske. Kroz demografske mjere, znanost, obrazovanje, podizanje razine ulaganja u obranu i sigurnost, čime ćemo dosegnuti onu razinu 2% BDP-a izdvajanja iz državnog proračuna i prema obvezama koje imamo u NATO-u, ali u isto vrijeme zadržava se razina značajnih infrastrukturnih ulaganja. Vlada Republike Hrvatske jasno projicira da će rast BDP-a biti na razini 3,2%, Hrvatsku time svrstava među najbrže rastuće ekonomije unutar Europske unije. Planirani prihodi proračuna za 2025. time su 33 milijarde eura, a rashodi na razini od 37 milijardi eura. Makroekonomska stabilnost koju osigurava Vlada Republike Hrvatske znamo da je presudna za privlačenje i novih investitora i investicija u Republiku Hrvatsku. Upravo na valu ovih velikih transformacijskih procesa u Hrvatskoj i svih navedenih investicija, započetih i planiranih, koristim svakako ovu prigodu i zahvaliti se Vladi Republike Hrvatske, prvenstveno predsjedniku Vlade, na prihvaćanju amandmana za početak planirane izgradnje nove bolnice u Osijeku, odnosno novog kliničkog bolničkog centra. Već od 2019. godine inicijativom Osječko-baranjske županije i tadašnjeg župana gospodina Anušića i postignutim dogovorom na sjednici Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem započela je priprema strateškog projekta izgradnje nove bolnice, izrada projektno-tehničke i studijske dokumentacije koja je u cijelosti završena, a prije nekoliko dana izdana je i građevinska dozvola i ovaj projekt je u cijelosti spreman za realizaciju. Novi bolnički kompleks u Osijeku protezat će se na 215.000 četvornih metara, imat će 6 nadzemnih i 2 podzemne etaže, 1300 kreveta, 38 kirurških dvorana u kojemu radi 3100 djelatnika raspoređenih u 13 klinika, 6 kliničkih zavoda, 7 zavoda, a gravitira mu od oko 800.000 do milijun stanovnika. KBC Osijek je i najveća glavna nastavna baza Medicinskog fakulteta u Osijeku. Procijenjena vrijednost ukupna ove nove investicije i izgradnje i opremanja je 639 milijuna eura bez PDV-a, odnosno 799 milijuna eura s PDV-om. Navedeno svakako predstavlja značajnu investiciju u zdravstvo na području istočne Hrvatske kojom će osigurati podizanje kvalitete zdravstvene zaštite i zdravstvene usluge cjelokupnom stanovništvu. U skladu sa modernim standardima zdravstvene zaštite, izgradnjom i ove nove zgrade omogućit će se i poboljšanje usluga i provođenje mjera za unapređivanje zdravlja, sprječavanja bolesti, liječenje, rehabilitaciju uz specijalizirani pristup u specijalističko-konzilijarnoj i bolničkoj zdravstvenoj zaštiti. Kao zdravstvena ustanova prve kategorije, KBC Osijek i ovim ulaganjem osigurat će preduvjete za provedbu najsuvremenijih dijagnostičkih i terapijskih postupaka. Vlada Republike Hrvatske i ovim strateškim projektom jasno pokazuje da je ravnomjeran razvoj svih dijelova Hrvatske njezin prioritet, te da država u partnerskom odnosu sa županijama, gradovima i općinama razvija cijelu državu. Hvala vam još jednom.